A proizvodnju u Agrokomercu moguće obnoviti u roku od 3 mjeseca. Ako se ovom poduzeću vrate radnici, imovina, izjavio je nekadašnji direktor poduzeća Fikret Abdić u Maljevcu, gdje je Agrokomerc osnovan pred oko 3000 bivših radnika i dioničara. To je bilo prvo njegovo obraćanje velikokladušanima i ostalim dioničarima od izlaska iz zatvora. Abdić je, podsjećam, u ožujku izašao iz zatvora u Puli, gdje je služio kaznu za ratne zločine u Cazinskoj krajini. Inače, vlasništvo oko nekretnina bivšeg Agrokomerca sporno je i oko toga se vodi pravna bitka i u Bosni i Hercegovini i u Hrvatskoj. Zamislio ga, skrojio ga, izgradio ga, rodio ga kao svoje peto dijete. Ko? Naravno, Fikret Abdić, babo! Pred oko 3000 okupljenih osnivača Agrokomerca Fikret Abdić istakao je da je ovo preduzeće u vrijeme dok je on bio direktor za samo 6 godina postalo privredni gigant, te dodao da sada postoji bar nešto od infrastrukture pa je Agrokomerc moguće obnoviti. On smatra da bi Agrokomerc uspio pokrenuti privredu u regionu, te najavio da će pokušati započeti proizvodnju u Hrvatskoj, mada sumnja da će njegova ideja naići na podršku u toj zemlji. Nezaposleni dioničari Agrokomerca imaju u svom vlasništvu 50% preduzeća. Izvršni odbor za zaštitu nezaposlenih dioničara Agrokomerca sa sjedištem u Velikoj Kladuši u Bosni i Hercegovini održao je izborno izvještajnu skupštinu ispred bivšeg pogona Agrokomerca u Maljevcu u Hrvatskoj. Abdić je u martu izašao iz zatvora u Puli gdje je služio kaznu za ratne zločine u Cazinskoj krajini u Bosni i Hercegovini.